Evo je s pomoći Božje prosvjeti ovdje. E, Bože ti hvala. E, bravo! Nakon gotovo 5 godina mraka, u Dominkovoj kući u Kovačićima kod Novoga Travnika zasvijetila je struja. Dominko je više od 4 godine palio svijeću ili fenjer, te tako rastjerivao mrak kada bi trebalo namiriti stado koza ili spremiti nešto za jelo. Njegovim mukama došao je kraj, a majstori strujari su nakon napornog rada sjeli da se počaste jaretinom iz Dominkovog uzgoja. Dominko je bio radostan, poput maloga djeteta. Danas mi je dan, stvarno presretan sam. Bio sam tu već 4,5 godina bez struje. Danas se osjećam, Bože, skoda sam se tek rodio, tako sam sretan, porodio. Kako je bilo živjeti bez struje? Gadno je bilo, teško, situacija je nikakva bila bez struje. Koze imaš? Koze imam, još uvijek držim tako, sve s pomoći Boga pomalo radim i to. A sad će mi biti puno lakše kad imam struju i oko ajvana i oko svega, i oko sira bogova, sve će mi biti lakše puno. Ko ti je pomogao kad je u pitanju ta struja? Najviše mi je pomogao Vlado ovaj Ribić, inspektor. On je me, kad ste me vi prvi put snimali, on je me našao na YouTube i on je onda imao neki svojih prijatelja. Obratio se onda Lendi, gradonačelnik je uplatio i on je isto mi valju, dosta uplatio je priključak. I odmah je se počelo raditi, čim je Lendo odobrio, odmah je se počela radovi. Za 20 dana, evo, napravili smo, doveli struju, da. A Vladom je glavni bio, glavni da pokreni sve. Sve. A reci ovo, ova evo struja je stigla, kuća je tu, hoće doći kakva mlada. Pa s pomoću Boga je trebalo bi, da, i mlada. Malo čekati opet i dok se sve sredi sada. Kako je živjeti sam? Pa nije baš najbolje. Bolje je kad ima neko, kad imaš nekoga sa sebom. S kim popi kavu i sve. Popričat o svemu i tako. Da. A razvija li se tvoj posao sa kozama, sa kozaštvom? Razvija, ali teško ću moći sam sve stići. Razvija i potražnja je mnoga, i za mlijekom, i za svim, i za jaradima, i za... Da sam imao 100 komada, mogao sam prodati jarad i svega. Ali nisam imao za sebe, nešto sam ostavio i tako. Da. Ženski, a muška sam rasprodao. Sve? Sve, da. Muška sam rasprodao. I falilo mi je, i neki su dan ljudi isto dolazili, pitali me, ne imam. Dođu, dolazili su iz Bugojna čak tražiti ovdje, ja radim. Da. Dobro, možeš li još koga zaposliti da ti pomogne recimo sad? Pa gledat ću dogodine, sad je već mrtva sezona, sad ću i presušiti i na proljeće tražit ću nešto i povećat ću broj, onda će mi biti potrebno neko. Da. Kakvi su ovi majstori? Super su, svaka im čast, evo vani su tu, sjede, jedu, ručaju, baš sjedu jaretno. Ispekli smo jare jedno, baš sam ostavio za ovaj prizor, da. A recimo, kolika je dužina trase koju su oni pokrili banderama? Već? Kilometar. Cijeli kilometar, možda čak i više su, znaš, kilometar. Tako, od prvog komšije do ovdje. I oni su to uradili danas do podne i evo, sad je nam, sad je fešta sa svetlom, da. A koliko si rekao da si bio bez struje? Skoro 5 godina. 5 godina bio sam, a od rata je nije ono bilo do sada kako je rat nastao isključen. Evo, nakon 30 godina opet je došlo, koliko je već od rata. Ja vratio se na svoje... Vratio sam se, ovdje sam sretan, baš, na svome, svoj, na svom, baš sam sretan, uživam ono, baš mi je ovdje super. 3 elektroprivrede u Bosni i Hercegovini imaju sporazum sa Državnim ministarstvom za povratak i raseljena lica da se povratnicima omogući priključak struje uz potporu lokalne zajednice. Međutim, nekada je dovoljno malo više upornosti da se to i realizira. U ovom slučaju pokretač je bio kanal YouTube i Vlado Ribić, a općina Novi Travnik platila je priključak. Primjer vrijedan pozornosti i pohvale.